Pošto smo ljudi, ja sam XD Gamer HD i danas ću vam pokazati kako napraviti mašinu koja izbacuje vatrene strijele. Kao što vidite, ovaj top sam pokušao napraviti, ali već sam ga dva puta prije nego što sam pokušao napraviti, samo je eksplodirao opet i ništa više. Slučajno ga pokrenem. Evo gdje bi mogli sad tu demonstrirati. Evo ovdje ću. Neću. Ovdje negdje dole ću. Tako. Prvo, meni je ljepše uzeti ovaj. Ovako stavite. Ovdje, koliko vi hoćete. Glavno, ja ću ovoliko staviti. Evo 1, 2, 3, 4, 5 ću ja staviti. A što me nervira ovo drvo. A daj. Tako. TNT Master. I onda isto postavljate. Onda uzmete ove dispensere. Ovako postavljate. Onda tu da razbijete i stavite ovo. Uzmete... ovo mi ne treba. Uzmite to i to, ovo će sve makiti. Treću to strelat ću. To ćemo gore ostaviti. Treba nam lever. Ili ako vi hoćete koriste ovu batnu. Stavite to tako i lever tu. Sad ovo treba biti ovako namješteno. Onda ovako postavljate. Pa onda ovako. Pa ćete onda staviti ovako onda. Ovdje ćete staviti lavu. Pa malo pripazite. Na okolinu moglo bi se nešto zapaliti. Ovako. Ovako. Čekaj. Ovo ne. Pripazite ovako malo na okolinu da se ne zapali nešto. I da ovo snimam u isto vrijeme kad sam snimao i prošlu epizodu. I pretprošlo. Možda ne baš u isto vrijeme. Ono je bilo prije nekoliko sati. Još imam pripast oko ovoga okolo. Ovako. I onda ćete stvari. Za smoke. Trebao sam recimo napravim na svom svijetu kopiju, drugom, isti ovakav svijet, sve isto ova građana, samo evo kopija od toga. Na tom mom pravom svijetu ima šta sve radio. Ovdje je kuća, tamo je veliki rudnik. Uzmite ovo i ovako uspate. Ja ću za svaki slučaj još malo onda obezbijedit. Tako. I sad samo dođete kod ovih, bacite strijele, a treće mi još strijele, i onda ovdje strijele. I gledajte,
Evo, stvorit ću ovdje nešto. Tako. Stvorit ću nešto. Evo ga i konja. I sad sam ovako pucate. Ajmo vidiš. Dobija si pečena ova. Ovi konji su sad pobjegli. Evo ovako, vamo isto. Postavljati. Dosta ovako. A ne ovo. Nešto uradi. Sad ću ovo sve konje pobiti. Pa ja. A uglavnom eto ovako. Postavljate nečega, na primjer ovi ždrebati. Onda sam ovako. Sve ih pobijate. Vidite ovako. Ah ne, što uradi? A ne, pješta. I to je bilo to od vina. Ćao.